Dobar dan, pratite vijesti Osječke televizije. Smrt na cestama predstavlja pravu epidemiju, zbog čega je u Osijeku osnovana udruga obitelji stradalih u prometu. Udruga je okupila 30 članova obitelji žrtava prometnih nesreća. Osnovni cilj udruživanja je, ističu, zaštita prava na život. Zbog zaštite prava i glasa žrtve zalažu se, napominju, za pooštravanje kazni prekršiteljima, a sjedište udruge u prostorijama autoškole Pilot. 89-godišnja Franciska Ljolje bila je neubrojiva kada je tupim predmetom ubila svoga supruga Ivana, 82 godine, prošloga tjedna u obiteljskoj kući u Rokovoj 56 u Osijeku. Utvrdio je to sudski vještak Županijskog suda u Osijeku. Starica, koja je među najstarijim ubojicama u Hrvatskoj, upućena je na liječenje u zatvorsku bolnicu u Zagreb. Utvrđeno je da nije opasna za okolinu. U odnosu na staru zgradu na uglu ulice Republike i Radićeve, nova zgrada ugostiteljsko-turističke škole primaće trostruko više učenika. Naime, školu ove školske godine pohađa 650 učenika, a broj nije veći jer su ograničeni kapacitetom sadašnje zgrade. U novu zgradu do sad je uloženo 50 milijuna kuna, a opremanje će stati dodatnih 9, zašto će ovih dana biti raspisan i natječaj. Škola će, između ostalog, imati i restoran otvorenog tipa, koji će nastavnicima omogućiti obavljanje učeničke prakse pod nadzorom. U Osječkoj dvorani Jug cijeli dan se odvijaju natjecanja u okviru školskog športskog dana, koji su tradicionalno 6. put za redom organizirali grad Osijek i Školski športski savez grada Osijeka. Riječ je o odigravanju završnih utakmica, natjecanja osnovnih i srednjih škola u odbojci, rukometu, nogometu i košarci za dječake i djevojčice. Planirano je 14 utakmica, a tijekom dana gosti su bili poznati osječki sportaši koji su donijeli diplome i pehare. Među njima su bili Marijana Akšamović, Davor Togan, Katica Ileš, Saša Solar, Mirna Rajle Brođanac, Hrvoje Pišek i drugi. Srednjoškolska sunce natjecanja odvijala prije podne, a cijelo popodne teren su zaokupili osnovnoškolci. Mlade sportaše tom je prilikom posjetila i povjerenica vlade za grad Osijek Danijela Lovoković uručivši pobjednički pehar jednoj od ekipa sudionica. Program predškole organizira se za svu djecu koja do sada nisu bila obuhvaćena programom predškolskog odgoja i naobrazbe. Od 1. rujna kreću u osnovnu školu. Program je besplatan, osim troškova potrošnog materijala za koje se plaća 50 kuna mjesečno, a ostvarivat će se u razdoblju od 31. ožujka do 10. lipnja u dječjim vrtićima u Osijeku, Čepinu i Josipovcu. U Arheološkom muzeju možete pogledati izložbu Arheološke dragocjenosti Istočne Hrvatske, ulaz je besplatan, na izložbu Hrvatski apoksiomen možete pogledati sve do 20. travnja. Oblačno s kišom danas je bilo u Osijeku s izmjerenom temperaturom od 7 Celzijevih stupnjeva, relativno vlažnošću zraka 73% i tlakom od 1011 hektopaskala. Sutra meteorolozi najavljuju slično vrijeme.